Učenici osnovne škole Ante Starčević u Lepoglavi odnedavno s većom sigurnošću dolaze i odlaze na nastavu. Razlog tomu su mjerači brzine postavljeni u ulici Hrvatskih Pavlina uz županijsku cestu u neposrednoj blizini škole. Potreba za njihovim postavljanjem ukazala se zbog opasnosti koje su učenici izloženi prilikom prelaska ove vrlo prometne i nepregledne cestovne dionice koja se nalazi u samom centru Lepoglave. Zbog specifičnosti samog grada Lepoglave, a to je da na našem području imamo veliki broj kamiona koji su tu zbog kamenoloma na području grada Lepoglave i to čini dosta veliku opasnost za sve sudionike u prometu. Našto u centru Lepoglave, gdje imamo također veliki broj vozila na županijskoj cesti, našto na ovom području uz osnovnu školu u Lepoglavi, tako da smo u suradnji sa županijskom upravom za ceste, u suradnji sa policijskom upravom iz Ivanca, sa ravnateljem osnovne škole, a i sa građanima, proveli ovaj projekat postavljanje radara sa displejem koji pokazuje brzinu vozila i sa porukama koji zaista pre svega moli vozače da se pridržavaju svih uvjeta na cesti. To je da smanjenjem brzine povećaju sigurnost, a pre svega evo naše djece koje dolaze u školu. Postavljanje mjerača brzine dio je programa Vijeća za komunalnu prevenciju grada Lepoglave koji je realiziran zahvaljujući Županijskoj upravi za ceste koja je za njihovu nabavku i postavljanje izdvojila 70.000 kuna. Županijska uprava za ceste na području naše županije ima pod upravom gotovo 1000 km cesta na kojima su naravno i mnoge kritične točke vezano uz križanja ili kao što je ovaj slučaj u Lepoglavi kod osnovne škole. Evo, Županijska uprava za ceste zajedno sa gradom i u suradnji sa policijom riješila evo kao jedan primjer zajedničke suradnje jednu kritičnu točku, znači na području Varaždinske županije, znači na pozicijama naših cesta, a i nadalje je u planu nastavak, znači kod rješavanja kritičnih točaka diljem županije i kod osnovnih škola gdje je u principu najopasnija situacija, sve u cilju podizanja sigurnosti prometa svih sudionika. Postavljanje mjerača brzine nije jedini projekt grada Lepoglave kojim se želi povećati sigurnost u prometu na gradskom području. Tiče sigurnosti, ono što mogu reći, ljudski život nema cijene. I sve ono što napravimo da spasimo jedan ljudski život, našto naših najmlađih, čini onaj pravdani cilj. Ono što smo napravili, da smo zaista do sada, prije svega oko vrtića i svih osnovnih škola koje imamo u Lepoglavi, napravili nogostupe. A dalje naš program je da sa nogostupima, koji su bitni čimbenik u sigurnosti svih sudionika u prometu, da sva naselja povežemo sa nogostupima. Jedan od većih projekata koje sad radimo ove godine, završit ćemo i zajedno sa Županijskom upravom za ceste, to je izgradnja rotora kod križanja na Županijskoj cesti od Lepoglave prema Žarovnici, odnosno od Bedenca do Žarovnice. Sa izgradnjom tog rotora ćemo zaista povećati sigurnost te najkritičnijeg mjesta i križanja na području grada Lepoglave. Da se prilikom postavljanja mjerača brzine kod Lepoglavske osnovne škole vodilo briga o svemu, govori činjenica da je grad Lepoglava, kao potpisnik energetske povelje, inzistirao da se napajanje za mjerače osigura iz obnovljivih izvora energije. Tako su na mjerače postavljeni kolektori pomoću kojih se energija potrebna za njihov rad dobiva od sunca.